Ne može, Livaja je opasan. Livaja je jedna dimenzija za HNL, stvarno. Je li itko bio ovako dominantan, ovako dužan? Pa ne sjećam se, ne sjećam se. Livaja je stvarno puno... Ja moram reći jednu stvar. U Hajduku je bilo 4-5 vrhunskih igrača. Da se ne naljute igrači Hajduka. Ali Livaja je stvarno iznad tog prosjeka. Jer Hajduk je uvijek imao recimo 4-5 igrača kao Livaja. Ti si uvijek imao nekakve desetke, ili je to bio Ališa Asanović, ili je bio Vučević, ili je bio Računica, ne znam, pa si imao Mikera Pajića, Monana, pa si imao Štimca, Jarnija, ono, imao si ekipu. Livaja je sad dosta iznad svih i zato je sve se bazira na njemu, tako da mislim da je zato još je on tu puno bolji i puno je pod većim povećalom, jer praktički ne da igra sam, oni svi rade za njega, ali ko što mi na svjetskom rade za Šukera, tako oni sad svi rade za Livaju. Praktički to je.